Spomenula ja sam Iva Sanadera malo prije. Da. Vidjeli smo objedinjenu kaznu. Kakva je sada situacija? Dakle, koliko ste vi time zadovoljni? Najavili ste ranije da ćete uložiti žalbu, jeste li je do sad već uložili? Mi ćemo je upravo, mislim da nam je u ponedjeljak rok, mi smo napisali, dakle, failirat ćemo ju ovih dana. Naravno da nismo zadovoljni. Prvo, nismo zadovoljni sa zakonom koji je primijenjen. Mi smo stajališta da je trebao biti primijenjen zakon iz 97. kada je većina djela, koji je vrijedio u vrijeme kada je većina djela počinjena, po kojem je objedinjena kazna, jer on je optužen u stjecaju za više kaznenih djela, osuđen, mogla biti maksimalno 15 godina. Oni nas sude po novom zakonu i mi se s tim ne slažemo. To je jedan dio žalbe, a drugo, jedan dosta, kako bi ga rekao, restriktivan, više od restriktivnog. Jedan dosta onako neprijateljski stav prema njemu je, on je u ta tri dijela dobio ukupno 19 godina. Znači, kazna ne smije imati zbroj, nego mora biti manja od Znači, svih. 18 godina i 8 mjeseci. Ali dobio 18 godina i 10 mjeseci. Dakle, njemu su na 19 godina smanjili 2 mjeseca. To zbilja ono, što bi rekli, nije pošteno. I naravno da ćemo se žaliti, vidit ćemo, jel? Dobro, kakva su vaša očekivanja? Je li bilo još kakvih presuda u međuvremenu? Arbitraže? Pa arbitraža je donesena u ovom predmetu INA MOL, jel? Koja je poražavajuća za Hrvatsku državu. O tome se naravno ne želi pričati jer nije reklama našem pravosuđu. Dobro, ali otvoreno vi kritizirate pravosuđe. Pa zašto ne idemo karte na stol? Što je Pa bilo? Što se ne skrivam, dogodilo? ja ću vam reći. Mi smo bili na toj arbitraži s gospodinom Sanaderom koji je svjedočio tamo, a predmet arbitraže je bio da li su one ugovori o plinskom biznisu i o upravljanju bili predmet posljedica mita, davanja mita, jel? Dakle, Sanader je svjedočio u svom slučaju, ali nije svjedočio samo on, dakle, prodefilirali su svi svjedoci skoro koji u suđenju pred Zagrebačkim sudom. Da sad ne dužim, Hrvatska je izgubila tu arbitražu, to košta jako puno hrvatske porezne obveznike, a Što je to u jako jednoj puno? rečenici ću, a sude tri najpoznatija svjetska suca. To nisu ovi neki bezveznjaci, ne? Epilog tog suđenja, odnosno rezime, kratki ono, kako bi mogao soundbite jedan reći, zaključak je da Sanader nije imao pošteno suđenje i da je imao pristranog suca. E sad ja vas pitam ko je to u Hrvatskoj napisao? Koliko sam ja vidjela, nije bilo Pa objavljeno. nije bilo objavljeno, da. Međutim, vi uvijek možete dati izjavu pa će vas Pa objaviti ili vas neće dali smo objaviti. izjave, ali evo, dajem sad. Ja koristim priliku da to kažem, jer zaista stojim iza te njihove odluke.